Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zlata ravnica. I ovoga puta pripremamo vam zanimljive teme, a prije svega otkrivamo na koji će se to sve način pratiti poljoprivredna proizvodnja u Hrvatskoj i to uz pomoć IT tehnologije. Lijepo vrijeme ide na ruku poljoprivrednicima koji se planiraju i užurbano pripremaju proljetnu sjetvu. U Hrvatskoj gospodarskoj komori, Županijskoj komori Osijek, predstavljen je plan biljne proizvodnje za 2019. godinu, no ujedno je najavljena i e-poljoprivredna kartica kao i IT sustav nadzora. Tako će naime sve uz pomoć satelitskih snimki pa čak i dronova biti nadzirano i ukoliko poljoprivrednik ne bude obrađivao poljoprivrednu površinu za koju je dobio recimo poticaj, taj će mu se poticaj oduzeti. Pripreme za proljetnu sjetvu u punom su jeku. Konvencionalni i ekološki ratari na skupu su u Hrvatskoj gospodarskoj komori mogli čuti nove trendove i preporuke za svoje plodorede. A najveći dio plodoreda bit će dakako pod kulturama tipičnima za Slavoniju, odnosno Hrvatsku. Možemo reći što se tiče dakle, naše najzastupljenije kulture, a riječ je o kukuruzu, da će biti negdje približno oko 250 tisuća hektara, negdje očekujemo oko 12,5 tisuća hektara što se tiče šećerne repe, što se tiče ostalih kultura, dakle soje, suncokreta na razini prošle godine. U novoj sjetvenoj sezoni očekuje se nastavak povećanja proizvodnje žitarica, ali i industrijskog bilja. Tehnološki zahtjevna šećerna repa jedna je od kultura koja je lani kaskala po udjelu, no trebala bi se vratiti ove godine na velika vrata. Od 2018. godine znači bilježimo značajno povećanje biljne proizvodnje u sektoru i žitarica, ali isto tako i industrijskog bilja. Svakako da prema podacima koji još nisu službeni očekujemo da ćemo te trendove nastaviti i u 2019. a naravno onda i u 2020. godini. Znači osobito očekujemo vezano za tehnološki zahtjevne kulture kao što je šećerna repa, budući da smo donijeli program potpore proizvođačima šećerne repe, da će se površine povećavati, da će se povećati za više od 1000 hektara, obzirom da smo u prošloj godini bili na relativno niskim površinama kada govorimo o sjetvi šećerne repe koja je naša, dakle, tehnološki najzahtjevnija, ali i najdohodovnija ratarska kultura. A veliki posao zahtjeva i velika ulaganja, pa se s rokovima usklađuje i nadležna agencija. Agencija za plaćanje najavila znači isplatu prve rate potpora u ovoj godini u iznosu od 1,7 milijuna kuna. Također evo nastavljamo s isplatama potpora za program šećerne repe, tako da u svakom slučaju u tom dijelu evo sve pod kontrolom. A kontrola je i središnji termin velikog posla ustroja računalnog nadzora obrade zemljišta u Hrvatskoj. Od 2021. neće biti moguće manipulacije oko obrade i podnošenja zahtjeva za eventualna sredstva, tehnološka doba već sada raskrinkava varalice. Monitoring je cjelogodišnje i kontinuirano praćenje obavljanja poljoprivredne aktivnosti na svim poljoprivrednim površinama. To znači da za pojedine kulture mi definiramo koje su minimalne poljoprivredne aktivnosti koje poljoprivrednik tijekom godine mora obaviti. To je recimo oranje, sjetva, vegetacija i recimo žetva. Ukoliko iz dostupnih podataka koje mi imamo, a imamo digitalni ortofoto snimak, satelitske snimke, geotagirane fotografije i brojni druge podatke, ukoliko mi utvrdimo da je se na tim aktivnostima obavljala sve te aktivnosti, on to će biti prihvatljivo za plaćanje. Ukoliko poljoprivrednik tijekom godine nije obavio ništa na svojim poljoprivrednim površinama, to će automatski biti crveno i samim time neće biti prihvatljivo za plaćanje. Sustav nije situacija da mi želimo poljoprivrednika tipa pratiti, nego definitivno mi poljoprivredniku želimo u njegovom agronetu da on vidi svoje ARKOD parcele i da dobije informaciju da li su one prihvatljive ili ne. Što znači da idemo na to da on ne podnosi zahtjev za nešto za što nije obavljao aktivnost. Samim time nećemo imati nikakvih ni sankcija za poljoprivrednike. Recimo prošle godine smo odradili najprije pilot na proteinskim usjevima, odradili smo određeni broj parcela i kad smo ustanovili da na pojedinim parcelama nije bilo nikakve poljoprivredne aktivnosti, mi smo kontaktirali telefonske poljoprivrednike i rekli smo, gledajte, na vašim poljoprivrednim površinama nije vidljiva ni aktivnost oranja, ni aktivnost žetve, što znači da nije prihvatljivo za plaćanje. Zapravo su poljoprivrednici došli u agenciju, odustali su od parcela za koje su podnijeli zahtjev jer nisu obradili poljoprivredne površine. Samim time da smo mi došli u kontrolu, onda bi oni imali sankcije, a druge, recimo, površine su obradili. Bespotrebne sankcije za nešto što nisu zapravo koristili.
Novost je uvođenje objedinjenja dosadašnjih poljoprivrednih kartica, odnosno uvođenje takozvane e-poljo kartice već ovoga proljeća. I sad trenutno imamo tri iskaznice. Jedna iskaznica je za plavi dizel, jedna iskaznica je FIS za fitosanitarnu i treća iskaznica je ona iskaznica OPG-o. Ono što je najveći problem što poljoprivrednicima se desi da oni podnose jedinstveni zahtjev za potporu i da taj jedinstveni zahtjev oni moraju isprintati i onda dostaviti u agenciju ili ga poslati poštom. Često puta oni zaborave. E sad ono što mi radimo, prvo ćemo objediniti sve te tri iskaznice u jednu iskaznicu. Na toj jednoj iskaznici će moći pristupiti apsolutno svim sustavima i imat će elektronski potpis. Što znači da će oni iz svoje kuće moći popuniti jedinstveni zahtjev, automatski potpisati ga i podnijeti u agenciju. Što znači neće biti mogućnosti da on je popunio zahtjev, a da ga nije poslao poštom. Smanjujemo i tu pogrešku i druge stvari. Recimo on će moći preko te iskaznice moći pristupiti i recimo sustavu e-građanin i svim ostalim elektronskim sustavima koje ima tipa vlada i druga ministarstva. Mi očekujemo da će dobar dio poljoprivrednika i kroz treći, četvrti mjesec dobiti prve poljoprivredne iskaznice i da će podnijeti samostalno svoje jedinstvene zahtjeve za potporu za koje kampanja kreće u trećem mjesecu. Kada je riječ o ukupnim površinama pod proljetnom sjetvom, one u Osječko-baranjskoj županiji zauzimaju najveći dio obradivih površina. Samo Osječko-baranjska županija ima 212 tisuća hektara obradivih površina, od toga 209 tisuća je u sustavu potpora. U jesenskoj sjetvi se posije otprilike 70 tisuća hektara, u proljetnoj oko 140 tisuća hektara. Dakle, to su neke sad što će biti više, što manje, mogli ste i čuti i čućete u stvari danas od pomoćnika ministra poljoprivrede. Malo je problematična sjetva šećerne repe, zapravo tu je najveća neizvjesnost jer još uvijek ne znamo kakvi će biti uvjeti i po kojim uvjetima ćemo zapravo, što mogu očekivati proizvođači, ali Hrvatska industrija šećera će prema njihovim obećanjima ubrzo izaći sa nekim informacijama i pokušavamo znači i njih dovesti ovdje da se obrate i proizvođačima i to u idućih mjesec dana. Ministarstvo poljoprivrede ove godine osiguralo 118, skoro 119 milijuna kuna za osiguranje usjeva. To je isto tako jedna od mjera gdje se može smanjiti taj rizik. Naravno, to je velika pomoć svakom proizvođaču ako 30% premije sam plaća, država plaća 70%. Onima pak koji svoju zemlju žele obrađivati ekološki, zanimljivo je bilo predavanje o primjeni pokrovnih usjeva na plodoredima. U principu pokrovnim usjevima zovemo sve usjeve koji nisu takozvani glavni usjevi, od kojih ne očekujemo samo novac kroz urod, bilo zrna, bio dijela biljke, nego očekujemo od njih i druge funkcije u okolišu, a to je najbitnije da pokriva golo tlo, da se ne prehladi, kako bi lijepo rekli. U stvari da služi u svrhu konzervacije resursa u tlu, plodnosti tla, da obogaćuje okoliš svojom funkcijom kad ništa drugo ne raste, oni su tu na poljima. Pa to je bila osnova proizvodnje hrane svih malo boljih imperija od Egipata preko Rima i grčkih gradova, akropolisa, država, jel da? Pa sve do danas. U principu od te tehnologije se više manje odustalo poslije Drugog svjetskog rata nakon takozvane kemizacije poljoprivrede i te zelene revolucije koja je donijela na polje sve osim zelenog, dakle sve iz vreće, ništa više prirodno, i to je ono na što su stari ljudi od pamtivijeka računali da im osigurava visoku urod glavne kulture. Dakle, razno razne leguminoze, razne biljke koje inače ne gajimo zbog ničega drugoga nego da ih imamo u prostoru, ali isto tako možemo i koristiti kao ljekovito bilje, kao farmaceutsko bilje, kao predivo bilje, kao jako puno funkcija koje biljke posjeduju, a mi ih više manje u današnjem industrializiranom svijetu zanemarujemo. Radi se o metodi kojom se čuvaju resursi poput ugljika, sumpora i dušika, te kojom se u protuvrijednosti na godišnjoj razini štedi po hektaru i do 500 kuna za obična gnojiva, tako da ona itekako ima sva ekološka i ekonomska opravdanja. Ukoliko se planirate baviti ozbiljnom poljoprivrednom proizvodnjom, gotovo da to ne možete činiti ukoliko nemate mogućnosti navodnjavanja. Prepoznali su to i u Osječko-baranjskoj županiji, u kojoj trenutno rade na projektiranju čak tri sustava navodnjavanja koji su ukupno vrijedni 49 milijuna kuna. I dok su ovi sustavi tek u fazi planiranja, kreće se u pravu izgradnju sustava Puškaš, sustava navodnjavanja, koji je vrijedan 17 milijuna kuna.
potpis na ugovor i otvara se put izgradnje niza sustava navodnjavanja na području Osječko-baranjske županije. Tri ugovora odnose se na komisijono vođenje projekta programa izgradnje sustava navodnjavanja Poljoprivrednog instituta Osijek, Budimci, Krndija te Mala šuma Veliki vrt, koji će u konačnici biti vrijedni 49 milijuna kuna. Ugovori i za 6 novih nadogradnje, to je projektiranje sustava za navodnjavanje koji se projektiraju i ostatak projekata koji se vežu na ostala tri sustava za navodnjavanje, Krndija, Mala šuma, Veliki vrt i sustav za navodnjavanje Poljoprivredni institut. To su sustavi za navodnjavanje koji su u ovoj fazi također izgradnje i koji će vrlo brzo biti stavljeni na raspolaganje korisnicima. Prethodno je Osječko-baranjska županija na natječaju iz programa Ministarstva poljoprivrede, Agencije za plaćanje poljoprivrednim zemljištem. Odobrena su tri projekta, upravo ova vrijednosti 49 milijuna kuna, koja će omogućiti navodnjavanje na novih 850 hektara. Treba reći da je u tim sredstvima 85% sredstava EU, 15% je Vlada Republike Hrvatske, odnosno državni proračun, Osječko-baranjsku županiju ne košta ništa, niti naše poljoprivrednike. Tek u budućnosti u eksploataciji njihovoj oni će tek snositi onaj dio samog održavanja, a investicija u cijelosti pokrivena europskim sredstvima, isto tako i sredstvima Vlade Republike Hrvatske. Potpisan je ugovor o sufinanciranju izgradnje sustava navodnjavanja Puškaš. Radi se o ukupnoj vrijednosti samog tog cijelog projekta 17 milijuna kuna. Danas su potpisani ugovori u vrijednosti 8,7 milijuna kuna. U odnosu da Hrvatske vode financiraju 7 milijuna kuna, mi smo kao županija preuzeli ostatak vrijednosti, 1.750.000 kuna. Idemo dalje sa projektiranjem novih 6 projekata za novih 5.750 hektara. Isto tako, evo, treba reći da smo već ugovorili radove na dijelu izvođenja radova na sustavu Puškaš, to je već crpna stanica Šarkanj, izvođač je uveden u posao, tako da evo očekujemo da bismo već do srpnja uspjeli omogućiti neke količine voda. Zašto? Jer moramo dio voda naći u rijeci Dunav da bismo ubacili u Topoljski Dunavac, u kanalsku mrežu i putem 11 ustava omogućili navodnjavanje na području Puškaša. To je nešto više od 900 hektara, a nadamo se i dodatnom proširenju od 750 hektara. Ovom prigodom istaknuto je kako je nemoguće zamisliti suvremenu poljoprivrednu proizvodnju bez navodnjavanja, koje će se krajnjem korisniku višestruko isplatiti. Za ova tri sustava navodnjavanja korisnici su poznati, potpisali su predugovore o priključenju i svjesni su troškova koji će platiti kad se sustavi izgrade. Za svaki sustav navodnjavanja sukladno propisanoj proceduri napravljene su studije izvodljivosti koje su točno definirale koliko je fiksni dio naknade, koliko je varijabilni, a on se kreće od 600 do 700 kuna po hektaru godišnje. To je naknada s obzirom na sve one benefite koji će oni imati u svojoj poljoprivrednoj proizvodnji, da mogu raditi drugu sjetvu, da mogu raditi promjene kultura, raditi dohodovnije kulture, nije neki trošak ako uzmemo u obzir prihode koji će ostvariti od svoje poljoprivredne proizvodnje. Na ovaj način Osječko-baranjska županija ide korak dalje, jer više bavljena poljoprivredom zbog dobrog navodnjavanja i nema. Pa mi idemo dalje, naravno, zato što smo svjesni da bez navodnjavanja nema nikakve ozbiljne poljoprivredne proizvodnje. Klimatske promjene su sve vidljivije. Evo i sad vidite kako nam je vrijeme, već su ljudi počeli sa sjetvom, ali svaka ozbiljna poljoprivredna proizvodnja traži navodnjavanje, jer kultura bez navodnjavanja pretrpljuje stres. Samo je nešto dodatno što ćemo morati zajedno raditi sa našim poljoprivrednicima, to je edukacija, jer navodnjavanje je jedna nova tehnologija koja se uvodi i sigurno će nam trebati i suradnja sa Poljoprivrednim fakultetom i sa drugim institucijama. Inače, za financijsko razdoblje od 2022. do 2027. pripremaju se projekti za nove sustave navodnjavanja vrijedne približno pola milijarde kuna, koji bi se također nominirali za financiranje iz europskih fondova. Najviši prinos zelene mase i kvalitetne silaže. Plemenito sjeme, puno života, doseže neslućene visine i bogat urod. Vrhunski domaći hibridi kukuruza. Osječki hibridi. Vaš poljoprivredni institut Osijek.
Informacijski sustav Agroklub djeluje od 2008. godine i svakodnevno putem interneta služi poljoprivrednicima i drugim žiteljima ruralnih prostora. Prikupljamo, obrađujemo i publiciramo najrazličitije informacije uz uvjet da su korisne, pravovremene i točne za kvalitetan razvoj naših farmera. Prisutni smo na društvenim mrežama, te i na taj način komuniciramo svakodnevno. Postanite dijelom najveće grupe poljoprivrednika na Facebooku, Instagramu, Twitteru ili LinkedInu. Agroklub možete pratiti i putem mobilne aplikacije koju možete besplatno preuzeti na Google Play trgovini. Za iPhone i iPad uređaje Agroklub aplikaciju potražite na Apple App Store-u. Agroklub. Revolucija poljoprivrede. Poklade su poklade i ludi su dani i pjevalo se ovih dana u Đakovu gdje su održani đakovački bušari, no ujedno je ovo bila prilika i za održavanje gastrofesta, te su svoje proizvode predstavili razni pripadnici obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Veljača je po tradiciji mjesec poklada i maskembala, a najveća manifestacija ovakve vrste u istočnoj Hrvatskoj bez konkurencije su đakovački bušari koji su se već po 26. puta održali u Đakovu. U sklopu cjelodnevnog subotnjeg programa na Đakovačkom su se korzu predstavili brojni OPG-ovi Đakovčine. U sklopu bogate ponude održana je također već tradicionalna degustacija suhomesnatih proizvoda uz ocjenjivanje kakvoće kobasica. U sklopu Đakovačkih bušara manifestacija je tradicionalno imali ste ocjenjivanje suhomesnatih proizvoda, koliko je bilo uzoraka. Malo predstavite vašu udrugu, koliko inače imate članova. Pa naša udruga broji 70-ak članova i svake godine se sve više ljudi prijavljuje i učlanjuje. Evo, sada imamo u zadnje vrijeme jedno 5-6 novih članova koji su udružili, a ove godine smo imali 55 uzoraka, s time da je komisija koja je bila u sastavu predsjednik komisije profesor dr. Goran Kušec, imali smo i član Vladimir Pleša, diplomirani inženjer prehrane i diplomirani inženjer prehrane Mario Kuhar. Oni su ocijenili tih 55 uzoraka, dodijelili su šampiona, vice šampiona, dodijelili su 22 zlatne medalje, 21 srebrnu i 10 brončanih medalja. Evo, odakle sve su stigli sudionici iz cijele Đakovštine? Iz cijele Đakovštine i širom, znači od Valpova pa do Županje. Koje su bile kategorije, kobasice ili što? Bila je kategorija kobasa, samo ovaj puta je isključio kategorija kobasa, a inače za uskrsni gastrofest imamo kuno u seku, osim nje kuno u seke i zavezuje normalno kulin, to je u 7. mjesecu. Ja sam u kulinarima tek nekih 6 godina, poslije smrti mog oca Ivana Baloga, najstarijeg ugostitelja u gradu Đakovu, gdje je nam inače i sjedište u restoranu Kroacije, nam je kulinari su sjedište, jer jedan moj otac je jedan od osnivača udruge kulinara u gradu Đakovu. I to je to. Evo vidimo zlatna medalja. Zlatna medalja je sada, inače zlato, vice šampion i kako kada šta, zavisi, jel? Od robe. Znači to je obiteljska receptura? Da, da, to je moj brat nastavio raditi, a ja sam ovako više. Za pir kažu kako je jedna od najzdravijih vrsta žitarica, no posljednjih desetljeća je bio nepravedno zapostavljen. Sada je posljednjih par godina napravljeno puno toga kako bi se ponovno afirmirala proizvodnja pira, a predstavljeno je to i na ekotrgu na Osječkoj glavnoj tržnici. Žitarica pir svoje više stoljetno porijeklo vuče iz Azije, odakle se proširila po cijelom svijetu, a u svim prehrambenim oblicima ima blagotvoren utjecaj na zdravlje s bogatim hranjivim i nutritivnim vrijednostima. Tvrtka Eko Jazu iz Ivanovca u općini Antunovac jedna od najvećih proizvođača ekološki uzgojenog pira.
pir, znači to je jedna izuzetna biljka, žitarica koja je evo bila gotovo zaboravljena tamo negdje do 80-ih godina. Nakon toga se ponovno počela proizvoditi, jer evo ako pratimo malo i agrotehničke i vremenske uvjete, jel, ljudi su malo to prilagodili sebi, ono što je financijski isplativije, bazirali su se na pšenicu, zrna su modificirana i tako dalje, međutim evo pir je zadržao ono nešto što je imao stoljećima i vratio se ponovno u život. Mi kao ekološki proizvođači smo ga među prvima počeli sijati u Slavoniji i prepoznali smo evo, prema Svetoj Hildegard i svim zapisima i njenim knjigama koliko on uistinu ljekovit kao biljka i koliko je sada u stvari jako dobro prihvaćen među ljudima i koliko je velika značajka te žitarice, iako napominjem, teško ga je uzgojiti u smislu da ima manje i prinose i svega, međutim njegova nutritivna sredstva i njegov oblik kakav je kao žitarice, koliko je zdrav, uistinu sve to prevladava. Evo, na kojoj površini Eko Jazo uzgaja i općenito koliko se OPG-ova u ovom dijelu istočne Hrvatske odlučilo na barem, da kažemo, simboličnu površinu uzgajanja pira? Pa evo, iz godine u godinu te površine rastu. Mi kao firma ne možemo na našoj površini proizvesti dovoljno pira koliko nam je potrebno za obradu, pa tako imamo ugovorenu proizvodnju s nekoliko naših domaćih proizvođača pira. Moram napomenuti da su i strane otkupne stanice i tvrtke prepoznale naše uzgajivače i da su evo svake godine prisutne prilikom žetve i da se jako puno pira kod nas kupi ide van. Evo, mi se nadamo da ćemo uspjeti zadržati naše proizvođače da proizvode i za nas i da će taj naš domaći pir koji je uistinu kvalitetan ostati i biti prerađen u Hrvatskoj. Koliko površine uzgajate? Mi sad otprilike imamo nekih 20 hektara pira, međutim evo, to neće biti, kažem, dovoljno jer na našim površinama moramo i ostale žitarice zastupiti kao i kukuruz, a onda evo to nadomirimo sa kupovinom pira sa isto naravno slavonskih polja, jel, od naših domaćih proizvođača. Zahvaljujući Svete Hildegarde iz Bingena i otkriću da je ona intuitivno i iskustveno znala za njegove dobrobiti, što je znanost naravno potvrdila. Ona je rekla između ostaloga da je to najbolja hrana, da bi trebao biti temelj prehrane i da je vrlo ljekovit. Ono što ga razlikuje od drugih žitarica je da je on lako probavljiv, da ima izvestan mineralni sastav, da su recimo njegovi proteini, cjeloviti proteini, nema ih mnogo, ne može biti osnovni izvor proteina, međutim ima daleko više nego li druge žitarice. Pir se najviše koristi u prehrani beba i sportaša, a preporuča se osobama koje ne podnose dobro gluten. Pir pojačava imunitet, smanjuje rizik od raka i bolesti srca, a pomaže kod dijabetesa, anemije i probavnih smetnji. Kod nas je pir definitivno žitarica broj 1, znači proizvodi od pira, imamo tu integralna brašna iz cijeloga zrna, imamo brašna tipa 850 i 550 koji su malo povoljni za praviti kolače i peć kruh i tako dalje. Imamo žitaricu, to jest oljušteni pir kao kašu, imamo griz od pira, imamo posije pirove, imamo tjestaninu od pirovog brašna bez jaja, znači jedan izuzetan proizvod koji je isto tako tražen i naravno imamo pahuljice, evo to je oblik prerade pira onako malo dostupni mlađoj populaciji i tako, također su i pahuljice evo jako dobro prihvaćene na tržištu. Ja sam donijela danas kruh od pirovog brašna u kojoj sam koristila još brašno od sjemenki buče, brašno od zlatnog lana i sikavicu. Pirovo brašno je poznato po tome što ga mogu jesti ljudi koji imaju problema sa lošim glutenima, tako da je on eto za ljude koji imaju takvih problema savršen. Što je sikavica, malo pojasnite? Sikavica vam je biljka koja se kaže da je, ona se koristi u silimarinu, čistač jetre. Kako ide kruh, koji su to možda mješavine sastojaka ili? Pa mješavina ide 5 do 10%, zavisi od količine ovoga, osnove pirovo brašno, znači onda ove dodatke miješam u količini od 5 do 10%. Evo, je li to ste naslijedili to znanje ili? Ne, volim kuhat peć, tako da sam se sama eto odlučila, pošto sam nezaposlena, pa eto malo krenit u tim vodama ako bude moguće. Evo, kako su ljudi prepoznali, kako prihvaćaju te neke stare, obnovljene recepture? Pa vole, zato što je to je kruh od brašna, znači nema aditiva, nema konzervansa, nema ništa, znači baš ono čisto brašno i to je to, ljudi vole. Ukusni kolačići samo su jedna od mogućnosti, jer pored kruha od njega se mogu raditi i kuglof, palačinke i druga peciva.
To su poznati Hildegardini energetski kolačići od pira. Vrlo je jednostavno, zapravo osnovni sastojak je brašno pira i brašno badema. Odnos je 2:1 za pir. Na 400 g brašna ide 200 g badema, 150 g šećera. Naravno, šećer treba biti približno onakav kakav se u ono vrijeme moglo nabaviti. To je nerafinirani šećer u Trske u ono doba, to je 12. stoljeću govorimo. Ja sam stavila kokosov šećer i do svega dva jaja, 250 g maslaca, ali ova tajna tog kolačića je zapravo u začinima. Začini su uvijek bili bitni kod Svete Hildegarde iz Bingena. Tu energiju daju ne samo pir, nego i ti začini. Rade se o muškatnom urašiću, klinčićima i cimetu. Kako vam se čini ovaj kuglav od pira? Jako je fin i jako je ukusan. Ja bih svakako predložila, evo, ne znam zašto ljudi misle da neke zdrave stvari nisu ukusne, ali svakako treba doći četvrtkom na tržnicu i probati naše zdrave i ukusne recepte. Ako još niste, svakako još stignete iskušati neke od recepata za spravljanje kolača, peciva ili kaša od pirovih pahuljica kako biste što zdravije i ukusnije prošli kroz ovu hirovitu radničarsku zimu. Bilo je to sve što smo pripremili u ovotjednom izdanju emisije Zlato ravnice. Novi susret zakazujemo vam točno za tjedan dana. A sve vas naravno pozivamo da i u nastavku ostanete uz program Osječke televizije. Lijep vam pozdrav!